Znate li da buhe mogu u svom životnom vijeku nekoliko mjeseci snesti oko 1000 jajašca? Također buhe su glavni prenositelji trakavica, uzročnici alergijskih reakcija i anemije i pogubne za male štence. Upravo zato je važno prepoznati rane znakove prisustva buha kod pasa i spasiti svoje kućne ljubimce, slažeš li se? Ako ste novi posjetitelji na kanalu, pozivam vas da se pretplatite i postanete novi ljubitelji ili ljubiteljice životinja. Pogledajmo sada top 6 najuočljivijih znakova da pas ima buhe. Šesti znak, na psu vidite odrasle buhe. Odrasle buhe vidljive su i golim okom. Ako pogledate dlaku psa ili ako vaš pas nema dugu dlaku, tada možete vidjeti kako se po površini kože kreću mala, ali brza bića. Ta bića su odrasle buhe. Peti znak, pas ima dijelove na kojima nema dlake. Kao posljedica pretjeranog češljenja i iziritirane kože, počinje se pojavljivati i gubitak dlake. Iako je ovo izuzetno uočljiv znak, on se ne događa odmah. Koji je četvrti znak prisustva buha kod pasa? Četvrti znak, vaš pas ima crvene točkice po koži. Koža vašeg psa ozbiljno trpi posljedice ne samo češljenja i ugriza, već i alergijskih reakcija na ugrize buha. Alergijske reakcije na ugrize možete vidjeti posvuda po tijelu ljubimca. Slijede top 3 najuočljivijih znakova prisustva buha kod pasa, pa krenimo. Treći znak, pas se grebe, liže i grize češće nego inače. Buhe najbolje opisuje riječ aktivnost. One nikada ne miruju i to izuzetno iritira naše kućne ljubimce. Oni često trpe bolove od ugriza te osjećaju izuzetno nelagodno kretanje buha po koži i krznu. Kao rezultat toga, psi se grebu, ližu i češljaju. Upravo zato je izuzetno važno da pomognete svom kućnom ljubimcu da se riješi bolova i izuzetno neugodnih osjećaja, slažete li se? Drugi znak, pas ima male, crne ili smeđe točkice po sebi. Buhe za sobom ostavljaju crne ili smeđe točkice na psu i to se zove flea dirt. O čemu se ovdje radi? Crne ili smeđe točkice su zapravo osušena krv i ona se nalazi posvuda po psu. Slijedi najuočljiviji znak buha na psu kojeg vlasnici pasa prvog primijete, spremni. I prvi znak, sa psa padaju male crne i smeđe točkice. Crne i smeđe točkice ne ostaju samo na psu, već padaju s njega i možete ih pronaći posvuda po kući i namještaju. Naravno, najviše ih je tamo gdje pas boravi, odnosno spava i vlasnici ih mogu lagano primijetiti. Također ako češljate psa barem jednom tjedno, tada ćete zasigurno vrlo rano primijetiti kako ove točkice padaju sa psa. Grizu li buhe ljude? Kod ozbiljnih slučajeva kontaminacije pasa i ostalih površina, može se dogoditi da buhe počinju gristi ljude. Iako su im naši kućni ljubimci draže žrtve i ljudi mogu poslužiti kao izvor hrane. Također životni ciklus buha traje u 4 faze i izuzetno je teško riješiti ih se jer svaka metoda neće dati iste rezultate ovisno o fazi. I na kraju morate znati da je potrebno tretirati kontaminirane površine, pse i druge životinje s kojima su naši psi u kontaktu kako biste se riješili buha. Znate li za još neki znak prisustva buha kod pasa? Ako znaš da još neke znakove koje nisam naveo, imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentar ispod videa. I na kraju ako ti se video svidio, još jednom te pozivam da se pretplatiš na kanal i postaneš novi ljubitelj ili ljubiteljica životinja. Također podijelite video sa svim prijateljima i prijateljicama na Facebooku i drugim društvenim mrežama kako bi i oni saznali imaju li njihovi psi buhe. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na druge video zapise koji će pomoći vama i vašim psima, svakako ih pogledajte. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!